Nekad davno, kad bi pitali stare muslimane za nešto, na primjer, kakav je bio film ako su bili u kinu, oni bi rekli vakav i poljube sebe u obraz. Dakle, ja mislim da je početak tolerancije poljubiti sebe u obraz ujutro, jer ako te nitko ne voli, bar voliš sebe. Kad počneš voliti sebe, možeš si priuštiti da počneš voliti i druge. Taj festival je počeo rasti i otišao u Ljubljanu. I u Ljubljani su mi u jednom trenutku, pošto sam ih ja sve to naravno radio besplatno, dapače ja sam im našao i novac i tako dalje, u Ljubljani su mi odlučili kao uz zahvalu, to je bilo u 2017. dati ja mali trg, da stavim neke svoje radove i tako dalje. Ja sam jako ponosan što radim stvari besplatno. U tom procesu ja sam mislio uzeti taj trg i napraviti, postaviti svoje radove, svi moji zlobnici, a i dizajneri, bi rekli, zato je on radio da se pravi važan. Ja sam shvatio da onda ja moram tu šansu da tamo izlažu dati drugima, jer sam imao 24 mjesta za plakate, pozvao sam 23 umjetnika, jer mi je jedno mjesto trebalo za napisati o čemu se radi. Najvećih vjerojatno umjetnika koje sam u tom trenutku mogao dosegnuti da mi u sljedećih 2 tjedna naprave plakat. Oni su to napravili, mi smo ih stavili, izložba je bila izuzetno uspješna. Onda sam ja shvatio da je izložba trajala koliko tjedan dana i da ja imam 23 plakata, što ću s njima. Sad taj trud i tako dalje za ništa. Tako da je sve to krenulo tu organski. Onda sam ja shvatio ako ja preselim izložbu negdje drugdje, da mogu pitati umjetnika iz te regije da napravi i tako dalje i tako dalje. Iskreno rečeno, da sam sve to planirao, vjerovao sam da se ne bi desilo tako. Međutim, ovo je sve spontano, a dosta stvari kao što i vi znate, jer vi organizirate sad izložbu, ovise o ljudi koji organiziraju izložbe, o njihovom pronalaženju mjesta, financija koje nisu velike, ali ljudi obično nemaju potrebu dati novac za toleranciju. Kako se zove, za nogomet bi se dalo puno više, ali to je druga priča. Kako se zove, i kao što znaš, ja i iz tvog iskustva ja to djelomično sufinanciram, odlazim, predajem i tako dalje, dok, sad moram biti zloban, mogu biti malo zloban, dok moje drage kolege sjede kući i rade novac. Jedan mali primjer, samo koji ću vjerojatno spomenuti na predavanju. Dosta plakata tolerancije ili pokradeno ili uništeno. Sve te krađe i uništavanje su se desile isključivo u zemljama Istočne Europe. A sad zaključite što hoće. Dakle, bojim se da tolerancije nikad nije dosta. U trenutku kad mislite da vam je dosta, da imate dosta tolerancije, mislim kako bi Amerikanci rekli, spustite gard i počnu se dešavati loše stvari. I mislim da je to netko u Beogradu predivno rekao, mislim da je možda Šumović, i mrak se širi brzinom svjetlosti. U trenutku kad ugasite svjetlo, mrak je tu, prema tome to svjetlo treba konstantno održavati.
moja najveća želja je da me netko sutra nazove i kaže svi imaju toleranciju, gotovo je, ne treba nam više izložba i ja velim izvrsno, idemo početi raditi izložbu Inclusion. Međutim, bojim se da se to neće tako skoro desiti.